Dragi studenti, na fakultetu ćete dobiti pristupne podatke za Bell sistem, za Bell servis, a ja ću sada koristiti pristupne podatke našeg desnog studenta kako bih vam ukratko objasnila ono što vas očekuje. Nakon što ukucate svoje podatke, prijavom na Bell sistem dolazite na početnu stranicu. Na početnoj stranici možemo vidjeti ovdje obavijesti, možemo u ovom dijelu ovdje vidjeti zadnja dokumenta, te u ovom dijelu ovdje ukupni uspjeh. Naš testni student je student treće godine, pa mi možemo ovdje vidjeti njegov uspjeh po godinama. Dakle, ovaj dio će se malo razgovati od onoga sadržaja koji ćete vi dobiti kada se logirate, baš zbog toga što je on treća godina, a vi prva. Ovdje u ovom dijelu obavijesti dobit ćete zadnje postavljene obavijesti i ukoliko tu nema ono što tražite, ovdje ćete u polju za pretragu ukucati ono što želite. Naprimjer, želim da vam se prikažu sve obavijesti vezane za predmet digitalna logika. I u ovom dijelu ću sada dobiti sve obavijesti vezane za predmet digitalna logika. Isto tako i sa dokumentima. Dakle, ukoliko dokument koji tražite nije ovdje na ovoj listi, možemo otići u arhivu. Ovdje će biti prva godina i izabrat ću predmet digitalna logika. Ovdje mogu vidjeti sva dokumenta postavljena za taj predmet. Dalje, na nastavi mogu da izaberem godinu studija, dakle, izaberem predmet, te ću na ovom dijelu ovdje dobiti i obavijesti iz toga predmeta, te u dijelu ispod dokumente iz ovoga predmeta. Ukoliko, naravno, ono što tražimo nije ovdje, imamo i arhivu obavijesti, te i arhivu dokumenata. Na testovima, obzirom da smo van nekog ispitnog roka, nemamo trenutno aktivnih testova, ali do trenutka kada to vama bude trebalo, dakle do 11. mjeseca kada počinju prvi parcijalni ispiti, upoznat ćete se, vjerujem, jako dobro sa ovim dijelom Bell sistema. Dokumenti. Dakle, ovdje ćemo staviti prva godina, digitalna logika i imam pregled dokumenata postavljeni za ovaj predmet. Ukoliko želim da malo smanjim rezultat pretrage, to mogu raditi tako što ću označiti ovdje da li pretražim sam vježbe, da li pretražim predavanja, evo na primjer sam vježbe i svi dokumenti koji su postavljeni u dijelu vježbe bit će ispod prikazani. Termini. Termini su također vezani za testove i obzirom da nemamo niti jedan trenutno aktivan test, nemamo ništa ovdje prikazano, ali ponavljam, do 11. mjeseca bit ćete jako dobro upoznati. Moji radovi u ovom dijelu ovdje. Ukoliko iz nekog predmeta trebate da radite seminarski rad ili imate neku zadaću da radite, ta evidencija će biti prikazana ovdje. Prisustva. Opet ovdje biram prvu godinu. Prisustva, dakle, i profesori i asistenti imaju, rade zapravo evidenciju vaših dolazaka, te ovdje možete vidjeti koliko ste prisustvovali određenoj nastavi. Uspjeh. Uspjeh je vezan za termine i za testove. Dakle, kada kliknete na uspjeh u ovom dijelu, u drugom dijelu gdje su vam položeni i nepoloženi ispiti, vi možete vidjeti kada ste neki ispit položili i kojom ocjenom,
i spisak nepoloženih ispita. U ovom prvom dijelu iznad možete vidjeti status, dakle godinu upisa, godinu studija i prosječnu ocjenu. U dijelu moji podaci, ovaj dio dobro provjerite. Ukoliko nešto nije dobro napisano, obavijestite nas kako bismo to što prije ispravili. Dakle, u dijelu moji podaci imate lične podatke, imate postavke, dakle, pogledajte da li vam se uvrijedi sa telefonom i sa mailom, te obavještavanje putem e-maila možete ili uključiti ili isključiti u zavisnosti toga što želite, određenu opciju. Na dijelu školarne možete vidjeti evidenciju o vašim uplatama. Potvrde. Kada vam treba neko određeno uvjerenje, neka potvrda iz studentske službe, treba će vam ovaj dio del sistema, dakle uvjerenje o statusu studenta, vrsta potvrde, ili je to uvjerenje ili je uvjerenje o položenim ispitima. U zavisnosti toga što vam treba, označite određeno uvjerenje te pobliže objasnite šta vam treba, kako bi vam studentska služba to na najkraći i najefikasniji način uradila. Nakon što sve popunite, kliknite na pošalji zahtjev. Na sljedećem dijelu imamo pristup našem YouTube kanalu. Pored određenih predavanja, na YouTube kanalu imate i videozapise događaja u organizaciji FITA, pa pratite kako biste bili informisani i o predmetima i o događajima. Meni ostaje samo još da vam poželim sretno studiranje, a ukoliko primijetite grešku unutar del sistema, zamolila bih vas da koristite meni u donjem dijelu stranice, dakle prijavi grešku. Označite gdje mislite da je greška, šta mislite da nije u redu, te nam to pošaljite.